Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je Ivan Penava, predsjednik Domovinskog pokreta i gradonačelnik Vukovara, a odnedavno i saborski zastupnik. Gospodine Penava, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima podcasta Velebit. Evo, dragi prijatelji, like, da vas podsjetim i za ovu našu knjigu, ostalo još nešto malo. Prva nam je već rasprodana, ostalo je tu još ovaj par komada od ove zadnje Rudolfa Horvata Hrvatska na mučilištu, a preporučujem iz razloga što je sadržaj te knjige zapravo kopija ove današnje situacije, samo su malo drugačije imena. Ali sve je isto, pa onda u tom kontekstu dobro znati sadržaj te knjige, jer možete procijeniti koje se sve opcije otvaraju kao mogući slijedovi zbivanja o kojima ćemo i sada razgovarati s našim gostom. Gospodin Penava, evo dakle, Domovinski pokret je postao dio vladajuće koalicije. Ona prva faza je završena, sada slijedi dogovor oko podjele pojedinih resora i zapravo onda treba početi raditi. Ne? Imate li uopće ideju što vas čeka sad, ako sve bude kako je zamišljeno u sljedeći 4 godine? Ponajprije bi uvodno u samu emisiju rekao da su parlamentarni izbori gotovi, da jako je bitno sagledati situaciju što se dogodilo na tim parlamentarnim izborima. Dakle, dogodile su se nekakvi događaji koji su u javnosti nekome bili prepoznatljivi, nekome vidljivi, a nekome malo manje prepoznatljivi. U tom kontekstu, što je bitno meni osobno za naglasiti iz aspekta Domovinskog pokreta, je ona činjenica što smo mi govorili da smo bili i da jesmo treća politička snaga u državi. I to se ponovilo sa nešto više od 200.000 glasova. To je nešto veći broj nego što smo imali zadnji put 2020. godine. Jednako tako, dogodilo se ono što sam ja priželjkivao, da bude veća izlaznost na izborima. I pala je mantra da veća izlaznost definitivno znači pogodnost za lijevi spektar, politički spektar u Hrvatskoj, jer smo vidjeli rezultate kakve smo vidjeli i dobili u konačnici, a to je činjenično kad gledamo kroz brojke da je relativni pobjednik izbora HDZ sa svojom koalicijom, sa 61 mandatom, uključujući dijasporu, da je drugo pozicionirani SDP sa svojom koalicijom sa 42 saborska zastupnika i da je treća snaga Domovinski pokret sa svojom koalicijom sa dobivenih ili osvojenih 14 saborskih mandata. I za toga naravno slijedi Most sa 11 i svojom koalicijom i Možemo sa 10. I to je otprilike, ako zanemarim sad ove manje stranke, dakle IDS, Posavca i Zurovca, odnosno Fokus i tako dalje, otprilike je to konstelacija za koju smo mi govorili sve vrijeme da je realna, često puta naravno mainstream i kroz prostor koji smo dobivali u njemu, a i danas vidimo što je na sceni da se tu događaju opstrukcije svakog tipa, samo da Domovinski pokret ne bi dobio prostor. U konačnici ja se moram zahvaliti svim ljudima koji su nam dali povjerenje. Dali su jednu veliku odgovornost i ja bih rekao jednu priliku. Znači mi sad, evo u uvodu ste me pitali, u ofu kad smo pričali kakav je dojam, kako se osjećam. Pa rekao bih, mi smo otprilike tu gdje smo htjeli biti. Naravno, uvijek ostaje žal i bilo bi dobro što se tiče Domovinskog pokreta, ali tako mislim da razmišlja svaki pojedinac, svaka stranka. Bilo bi dobro da je bilo više glasova, da su oponenti dobili manje glasova, bilo bi dobro da, naravno, da bih volio da smo apsolutno došli u poziciju da mi određujemo stvari, da smo toliko dominantni, pa bih još više volio da imamo i dvotrećinsku većinu sami, pa da možemo raditi što nas je volja.
I to je u redu u sferi nekako i domeni nekakvog maštanja, promišljanja, priželjkivanja, sanjarenja i sve to u redu, sve je ljudski. Međutim, karte su podijeljene kako su podijeljene. One su se rasporedile na način kako su se rasporedile i pred nama i Domovinskim pokretom se našao taj jedan odabir, ta jedna dilema koja je za nas u načelu bila i lažna, mogu i tako to reći, ali zapravo na temelju ovakvog rasporeda snaga jedina dilema je zapravo bila koja je racionalna, koja je razumna bila participirati u vlasti ili ne participirati u vlasti. To naravno za sobom povlači jedan drugi kontekst, s obzirom da više tu nije u pitanju ni jedno ime ni prezime, pa čak ni politička stranka. Ovdje ipak se sad razgovaramo o nekakvom smjeru kretanja države i pravcu o kojim država ide, dakle, participirati u vlasti iz aspekta politika koje Domovinski pokret čini, je, koje si je zadao, ili ostati u oporbi i možda izazvati nove izbore, možda dozvati na vlast neko ko nam je svjetonazorski skroz suprotan, dakle dalek, i zato snositi odgovornost. Ne čak nužno ni u kontekstu glasova. Vrlo vjerojatno i cijenili smo da u slučaju ponovljenih izbora možda bi dobili nešto više, ali dovesti na vlast neko ko nam je diametralno suprotan je jedna odgovornost koju osobno mi u Domovinskom pokretu nismo htjeli priuštiti niti sebi, ali još više niti državi, niti narodu, građanima. I odlučili smo se za ovu varijantu, dakle konsolidacije vlasti, konstrukcije vlasti, obnašanja dužnosti i preuzimanja odgovornosti sa HDZ-om. Dakle, prvi i treći, kad bi rekli po rangu nekakvom parlamentarnih izbora, iz aspekta kuta, bliskosti, unatoč i teškim riječima i tome što bi mogli zamjeriti što šta jedni drugima. Ipak mislim da kad bih morao ocijeniti taj tijek onako u jednoj rečenici što su ljudi rekli, rekao bih ono što se u medijima otprilike i ponavljalo, da ljudi traže otprilike zadržavanje ovog smjera kojim je Hrvatska išla, ali uz određene korekcije prema desno, prema suverenizmu. Prije svega bih rekao da je to ono što Domovinski pokret je. I na tom tragu smo se odlučili otisniti u ovu, ajmo reći, avanturu, prihvatiti kormilo ovoga naše Hrvatske, našeg broda, bez da imamo kristalnu kuglu što će se događati. Naravno da smo svjesni da tu ima jako velik broj ljudi i naših glasača koji su nezadovoljni, koji misle da je to nije kako je trebalo biti, koji bi htjeli da mi upravljamo svime, da se nas sve pita. Mislim da naravno jedno je emocija i razumjeti ljude koji nisu u politici, ali ponavljam, za to nam je trebalo 80-90 glasova, a ne 13, na koliko smo sada, jel, kad je Kolakušić otišao. S tim da i to moram reći da je to sve što se tiče odnosa Domovinskog pokreta i Mislava Kolakušića vrlo u redu, tu nije bilo muljanja, to se otprilike moglo pretpostaviti po izričaju i našem i njegovom da ta priča će ići ovim smjerom. Ali definitivno mislim da smo dobili prigodu u kontekstu iz konteksta osvojenih broja mandata promijeniti stvari, dakle, barem ih preusmjeriti u pravcu koji je nama bitan. I mislim da je otprilike jasno ljudima što smo komunicirali u tom kontekstu, koje promjene su nužne u Hrvatskoj, i na tome ćemo inzistirati. Naravno, uvijek imajući na umu to što nam nije pravo, da nismo sami u toj priči. Da smo u toj priči s partnerom koji ima 61 glas, dakle puno više od nas, i da tu postoje još neki partneri koji imaju puno manje od nas, ali su tu potrebni za tu većinu. Sve druge opcije, nažalost, koje su se ostale na stolu, svi drugi rošomon i sve druge kombinacije su bile toliko nestabilne, nestvarne i daleke po nekakvom svjetonazorskom smislu i poimanju, da vjerujem da Hrvatskoj prije svega ne bi donijele ništa dobro. Bili ste dva puta u pregovorima sa SDP-om. Kako su izgledali ti pregovori? Što je bilo ponuđeno? U redu. To su bili razgovori, pregovori, kako po meni trebaju biti između političkih stranaka, ljudi u politici, vrlo razumni, vrlo pristojni, sa kutevima koji su izneseni u javnost.
nije red i nisam i ne bih prepričavao detalje tih pregovora, ali otprilike ono mogu reći što je komunicirano u javnosti, što je istina. Dakle, SDP je tu imao taj kut i ljudi i političke opcije okupljene oko SDP-a sukladno rezultatima koji su ostvareni, da se ide na tu formiranje jedne fronte prema HDZ-u, oni su to nazvali kako su nazvali, i da se ide tu rušiti zapravo HDZ, što je teza koja je meni otvorena, prihvatljiva kao i svaka, svako ima pravo komunicirati što hoće, koja je bila nama jedna realna opcija na stolu jedno vrijeme, jer su bili jasni, mi smo se trudili dosta prije izbora komunicirati jasno što su nama nekakvi preduvjeti, i tu ćete se sjetiti da je tu na stolu bilo da SDSS i Možemo nam nisu opcije, da se njima niti u jednoj varijanti ne možemo kombinirati, niti sjesti za stol, ne u smislu ne možemo sjesti i razgovarati, ali u smislu da možemo kreirati zajedničke politike, to nam je bilo neprihvatljivo. I u tom smislu smo mi držali otvoreno, iskreno sve opcije na stolu, sve su igrane na stolu. Zašto nije došlo do dogovora sa SDP-om i tom koalicijom? Pa zato što gledajući realno, sagledavajući situaciju realno, sagledavajući ovu poruku koja mislim da je glavna iz aspekta osvojenih glasova, činjenica je da je tu HDZ dobio, čini mi se, 670, blizu 700 tisuća glasova. Činjenica je da si svjetonazorski mi uz Most jesmo najbliži. Bilo je suludo, dakle, u toj konstelaciji gdje imate prvog i trećeg koji su si svjetonazorski najbliži, neprirodno, nelogično bi bilo ići u bilo kojem drugom smjeru, i mislim da bi to bila prava prevara birača, koliko god neki možda unutar Domovinskog pokreta bili trenutno nezadovoljni, ali sigurno je to na kratak dah. Kad ste bili ranije tu nekoliko puta, pa smo govorili o mogućim kombinacijama, rekli ste da ste otvoreni sa svakim tko prihvaća vaša programska načela, pa u tom smislu SDP, ne? Jeste li vi u tim razgovorima SDP-u onda iznosili neka svoja programska načela, dakle neke svoje političke ideološke stavove, i jesu li oni bili spremni na to pristati? Ne, taj koncept te priče je bio utemeljen isključivo na, dakle, priči da se konstituira većina bez ideoloških tema. Znači, tu nije bilo agende za dulje staze, cijeli koncept te ideje nakon izbora, kad smo vidjeli tko koliko ima glasova, je bio ajmo neko vrijeme formirati sabor i dovesti situaciju do novih izbora. Smijeni Turudića, jel? Da, neki koncepti koji čak i tu je već dolazilo. To su bile neke inicijalne ideje, par prijedloga, ajmo donijeti nekoliko zakona, ali već je tu koncept bio, recimo što je bilo zanimljiva teza, gdje se vidjelo da ta stvar ne bi bila dovoljno ozbiljna i stabilna. Recimo, spominjao se uz Turudića, se spominjao i izborni zakon. Međutim, svako pod tom rečenicom, sintagmom izbornog zakona je imao nešto drugo na umu. Kad kažete Domovinskom pokretu izborni zakon, naravno da mi mislimo na izborne jedinice, da mislimo na dijasporu i elektronsko glasanje. A što su oni mislili? A oni su mislili nešto drugo, izborne jedinice i sagledavanje u tom kontekstu. Tako da je to bilo jedna ideja, da se razumijemo, koju uvažavam kao i svaku, i jednako tako sugovornike. Mi smo tu doista trudili se biti bez fige u džepu, ozbiljno i sagledati, saslušati, vidjeti, procijeniti. Međutim, tu je falilo prvo ruku i falilo je tu jednostavno stabilnosti i da bi se uopće u tom smjeru moglo promišljati. Naravno, što se tiče Domovinskog pokreta, mi smo tu imali jedan koncept poprilično jasan, mi smo čekali, i nije bilo na nama, nego prvenstveno na HDZ-u, da prihvatili odbaci naš prijedlog ili preduvjet, ali ne u smislu ucjene, nikog nismo ucjenjivali, nego smo jednostavno poslali tu poruku vezano za SDSS. I koliko, znači, je dugo trajalo to odlučivanje u HDZ-u? Pa gledajte, razgovarali smo, jasno je bilo da tu postoji u određenoj mjeri volja, jasno je bilo i da treba uvažiti uvijek, kao što sam rekao, i za SDP, tako i HDZ i njihove kuteve.
Jer jednostavno onog trenutka kad idete s nekim razgovarate, evo sad se vi i ja dogovorimo za nekakav zajednički partnerski odnos, posao, jel, moramo se uvažiti ako mislimo da to traje. Dakle, vi imate svoj kut, ja imam svoj kut, vi imate svoju prošlost, ja imam svoju prošlost, sad govorimo o političkim strankama, jel. I činjenično je da se tu taj kut treba usvojiti, s tim da jasno da smo mi kroz nekoliko tih razgovora, sastanaka ispipavali se, jednako tako smo sjedili i sa Mostom i suverenistima, doduše s njima čini mi se samo jednom, s SDP-om čini mi se dva put, možda koji put i više, ali nisam sad siguran, ne mogu ovaj prizvati. I tu smo ispipavali zapravo te poruke u javnosti, što to znači. Nudilo se, sjećate se, svojedobno Most je nudio nekako mjesto predsjednika Sabora, pa onda pokušavate osjetiti šta je tu koordinirano, šta nije, šta je inicijativa, koja je ozbiljna, šta nije. Sjedalo se naravno i sa HDZ-om i u tom smislu se ispipavalo to, ta pozicija, ima li šta od te priče ili nema. Nama je tu vrlo bila čista situacija, iz tog kuta SDSS-a Možemo, gdje je vrlo dobro to iskomunicirano u predkampanji i imali smo jednostavno jasnu situaciju. Ako HDZ ne može i nije u stanju napraviti taj iskorak, uvažiti taj naš nekakav preduvjet ili uvjet SDSS-a, jasno da te priče nema ništa, ne našom krivnjom, jednostavno nema ništa. I u tom smislu to definitivno Domovinski pokret gura u nekom drugom smjeru, jer to je ono što smo, ja mislim, i razgovarali na jednom od gostovanja, da sam ispominjao kod vas, u toj situaciji gdje je nama najbliže stranke, bez obzira li govorimo o Mostu ili o HDZ-u, svjetonazorski suverenistima, ako jednima prihvatljive SDP, ako drugima prihvatljive SDSS, onda jasno da to gura i Domovinski pokret u neku situaciju u kontekstu tih neprirodnih, po meni, saveza, da ne možemo biti Pale sam na svijetu i praviti se neki heroji ulice. Onda jasno da i mi moramo staviti svu paletu koja je na raspolaganju na stol i odlučiti što je dobro. Je li HDZ bio tvrd pregovarač kad se govorilo o tome hoće li SDSS biti dio vladajuće većine? Je li su li oni to tvrdo dugo branili ili su se brzo odrekli Pupovca? Pa gledajte, mislim da vam to ne moram, kroz dvije crtice ću vam reći, teoretski ono što se nam ponavljao nekoliko puta, pa mi smo i 20. sad kad pitate za uspjeh, i to vam je recimo kut koji bi mnogi od ovih ljudi koji su možda sad trenutno ljuti i frustrirani trebali imati po meni u kutu. Prošli put je Domovinski pokret s partnerima imao 16 mandata. Međutim, nije došao niti u fokus da formira vlast sa HDZ-om. U kontekstu, po meni, tu su već pozicije bile zadane. Za neke druge moglo se, matematika je bila tu i ok, nema tu ljutnje. Ja sam vikao iskreno i prije i sad ću i mislim da ću i za 3 godine. Ja nikad ne bi iz aspekta ovog promišljanja da mi je logika, bez obzira na cijenu, ipak programski, svjetonazorski graditi priču, a ne ići sa nekim koji je dijametralno suprotan i pokušavati upakirati nešto što je po meni neprirodno, ali svako promišljanje i odluka je legitimna u tom smislu, tako da apsolutno nemam problem s tim, samo imam problem da to javno se komunicira i da se kaže kad se brani pozicija. Tako da je to bila jedna pozicija koju ja kao lider jedne stranke, predsjednik Domovinskog pokreta, moram uvažiti kad sjedam za stolu, kažem, sa suprotnom stranom, ukoliko ste vi imali nekakvu relaciju odnosa 8 godina s nekim ljudima, ko sam ja da kažem, čuj, to je sad bez veze, to sad nije bilo dobro. Mi smo to komunicirali u predkampanji, ja uvažavam te odnose, zato smo rekli, niti smo ucjenjivali, niti smo dozvoljavali da nas se ucjenjuje. S tim da smo težili preuzeti odgovornost i shvatiti što je dobro za Hrvatsku u ovoj golemoj nestabilnosti u samoj Hrvatskoj, ali i oko Hrvatske, koja se događa, i mislim da smo tu dugoročno povukli najbolji moguć potez u ovoj konstelaciji snaga i za Hrvatsku i za Domovinski pokret. Milorad Pupovac se dosta žestoko obrušava sada na Domovinski pokret, pa vas čak uspoređuje sa Pavelićevom,
strankom, razdobljem, bila je neka priča kao da i kod vas ima Srba u stranci, pa je onda on tu na to replicirao da su i u Pavelićevoj državi bili Srbi na nekim pozicijama. Čini se da se onako ponaša pomalo ko ostavljena draga, recimo, to bi mogli tako malo karakterizirati, ali to na sličan način jedan dio i medija i političara, recimo dok ste razgovarali sa SDP-om, onda ste bili jedna demokratska, desničarska, hrvatska politička stranka, sad kad ste ušli u koaliciju sa HDZ-om, sad ste postali neka crnokošuljaška, radikalna, neprihvatljiva i tako dalje. Što kažete o ta dva, recimo, primjera različitog tumačenja s obzirom na to gdje se tko nalazi unutar sustava? Pa to je zanimljivo, dakle, to je obilježje i mainstream medija u Hrvatskoj, dakle 90% medija ima tu retoriku. Dakle, dok smo bili u kombinaciji, dok su sve opcije bile otvorene, bili smo dobri, pristojni dečki, prihvatljivi i evo. A jednako tako i Milorad Pupovac i SDSS, ne moram također komentirati, sjetite se, čovjek je nudio koaliciju i govorio kako smo mi prihvatljiv partner u predizborima. Ja vjerujem da je to bila pila naopako, da nas se dovede u poziciju da ne možemo biti relevantni nakon izbora. I mi smo iz tih razloga, osjećajući tijek događaja, htjeli upravo tu poruku poslati kao temeljni preduvjet, naš temeljnu odrednicu SDSS stop. Zbog higijene, zbog svega drugoga, jednostavno stop, gdje smo jasno polučivali ono što sad ta ljevica i taj gospodin Pupovac zaboravlja, da mi za nas i u našem promišljanju je srpska manjina jedno, a SDSS drugo. A srpska manjina nam je otprilike jednaka kao i svaka druga manjina, odnosno građani Republike Hrvatske, pripadnik srpske nacionalne manjine nam je kao što sam ja i vi, dakle čovjek sa hrvatskom domovnicom koji je jedna od osnovnih naših građevnih jedinica, bez obzira pripadao li kojoj manjini i kako se ona zvala, odnosno da pojednostavimo do kraja, bez obzira odakle mu djed i baka došli i gdje živjeli, tako da apsolutno tu nema niti u jednom segmentu ovoga što pokušava gospodin, da tako kažem, Pupovac kroz taj svoj plačljivi glas i melankoliju predstaviti se vječnom žrtvom i trgovati sa svojim etno biznisom, kako mu je rekao i predsjednik Josipović svojedobno, gdje tim stranim centrima pokušava moći uporno predočiti sada i zajedno s tim mainstreamom koji je uglavnom lijevi, koji kad je vidio da nema od te priče ništa, rušenja HDZ-a po ideološkoj liniji, da nećemo nasjest na tu priču, krenio je svim silama i evo sad sam vam baš pokazao i rekao sam da ću spomenuti u emisiji, dakle da od Indeksa do Telegrama, ali danas pomenjem sad i Jutarnji i sve nekakve druge medije, dakle članak danas naslov na Telegramu, dakle prvi put u povijesti u hrvatsku vladu ulazi proustaška stranka. To ostaje trajni dio Plenkovićeva političkog nasljeđa. Znači to piše notorni Telegram koji se javno kiti tom činjenicom da ga plaća Soroš i globalisti koji jednostavno kao Indeks sve što je hrvatsko je glupo, retrogradno, kockoglavo, ustaško, dakle vrijeđaju na sve moguće načine. I to sva sreća da su ljudi u ovoj državi davno prestali vjerovati takvim medijima i čitati ih, jer njima jednostavno smeta to što smo mi, jednako kao i SDSS-u i gospodinu Pupovcu, što smo mi došli u poziciju da odsjećamo taj dio i odvojimo ga, jer su oni, kao što možete osjetiti iz tih naslova, čitave lepeze tih pod navodnicima pera od Tomića, Bajrušija, do sad mogu bi Nisku prozivati i nazivati Tomičke i ne znam koga sve ne, koji se natječu u tome da prokažu da kroz konstrukcije, kroz neistine, kroz blato nabace crnilo na domovinski pokret, na potencijalnu novu vladu, jer to više nije priča koja je njima zanimljiva. U toj priči se oni
nakon dugo godina počinju nalaziti u jednom nepovoljnijem položaju nego što su bili. I naravno da osjećaju da tu, unatoč možda neko će reći podcjenjivački malom postotku kojeg nosi Domovinski pokret iz aspekta nekih tih 20% glasova, pa možda i projekcija utjecaja na tu vladu, ipak tih 20% je puno više nego što je bilo do sad kad je bilo nula i kad je vlada bila nekakvog drugog smjera u tom smislu, tako da tu određena korekcija se traži. Ona će u nekom svom, rekao bih, dominantnom smislu ostati na ovoj trasi koja je bila, pa tu možemo razgovarati, to smo i razgovarali, i u smislu nekakvih manjinskih programa, operativnih programa vlade, znači apsolutno da tu niko od nas nema protiv ništa, da svako selo ima i vodu i struju, da ljudi imaju normalne uvjete života, to apsolutno mislim da nije točka rasprave za nas, pod navodnicima ustaše, kako kažu ti, ne znam što, kako bi ih onda nazvao, jednako vrijedno da ih uvrijedim, komunisti, Jugosloveni, agresori, ne znam šta bi bilo dovoljno uvredljivo da ih nazovem i kvalificiram tako kako oni nas kvalificiraju. Ali apsolutno da u tom smislu ćemo početi voditi brigu o onom što smo obećavali i što smo govorili da nam je bitno. Govorili smo o ovim temama koje su primarne za Hrvatsku, po meni demografski slom, dizanje poljoprivrede u Hrvatskoj, jer to su ruralni prostori, zadržavanje ljudi u ruralnim prostorima, teški procesi vraćanja ljudi tamo. Ali u konačnici možemo pričati o ovim zapaljivim ideološkim temama. Mi smo komunicirali, recimo, taj famozni Novosti, vidim da i danas imaju, HND ima sazvanu tiskovnu da brani. Što ste iskomunicirali Novosti? Pa gledajte, mi ne možemo pristati na to i to smo uvjetovali. Ne mogu Novosti biti financirane proračunskim novcima hrvatskih građana, jer ja, kako sam dugo gradonačelnik grada u kojem živi jako velik broj nacionalnih manjina, pa i savjeta tih manjina koji funkcioniraju, ja jako dobro znam kako izgleda redovan i uredan časopis nacionalnih manjina, primjerice Rusina ili Ukrajinaca. Čak i Srbi imaju jedan časopis, Izvor se zove, na ćirilici, koji je puno više manjinski nego što su to Novosti, koje apsolutno nisu manjinski časopis. Gdje vam to uredno izgleda tako da ukrajinska manjina piše o svojim kudovima, o svojoj manjini, bilo gdje u Hrvatskoj, gdje se nalazi, o ratu u Ukrajini, o tome kako poštuju ovu zemlju, kako se slikaju na svakoj obljetnici, gdje im je to u dosegu, dođu, obilježe, komemoriraju žrtve iz Domovinskog rata i tako dalje, gdje su i mnogi njihovi pripadnici stradali. Međutim, vidjeli ste, evo, netom je prošlo obljetnica masakra u Borovu Selu, nije tamo bilo SDSS-a i Novosti. I nikad ih nije bilo i neće ih biti. A jel bi, recimo, da dođu iz SDSS-a, jel bi onda možda doživjeli nekakve zvižduke ili tako neku reakciju? Gledajte, pa možda to razlog zašto? Gledajte, u kontekstu promišljanja odgovornosti za sebe i svoju nacionalnu manjinu, promišljanja za ovu državu i ovaj narod, sad govorim iz konteksta Milorada Pupovca, kad neki kažu da je on najveći ustavni patriota, mislim, smiješna sintagma. Razmišljam, puno puta sam istrčao za Vukovar, nisam birao kakva je situacija i koliko ću udaraca i metaka primiti. Nisam birao, jer jednostavno vas vodi ta svijest o tome. Vi ste treba izdržati. Zašto gospodin zbog dobrobiti sebe, svoje stranke, prije svega svoje nacionalne manjine i svoje države, ako je to Hrvatska, nije stavio to ad acta davno, to Borovo Selo, zašto nije bio predvodnik prokazivanja i ustrajavanja na kažnjavanju odgovornih za masakre 12 hrvatskih redarstvenika u Borovu Selu? Zašto nije bio predvodnik inicijativa da se mora ukloniti mauzolej četničkom vojvodi Vukašinu Šoškočaninu? Hoće li to biti? Je li o tome bilo razgovora? Je, naravno da je. I hoće li to biti uklonjeno? Pa evo, ne znam. Znate šta ću vam reći, ja sad unatoč opet vrlo svjesno iz aspekta i odgovornosti svega što imamo, sam svjestan da smo pitali ste me očekivanja i kako to gledam. Gledajte, ovo je i za mene i za Domovinski pokret nešto novo. Ali kao i sve nove situacije, upustili smo se u to i zagrišćemo u to što čega smo se prihvatili i kako si napravimo, apsolutno bez dileme. Apsolutno nemamo nikakvu
Bjanko potpisan neku kartu na uspjeh, ali smo, kažem, došli u poziciju u kojoj smo težili, da dođemo u poziciju usmjeravati ovu državu i odlučivati, da nam se nešto pita u ovoj državi. I na nama je, naravno i na partnerima s kojima ćemo formirati tu većinu, da napravimo te promjene ili ne napravimo. Ako ne uspijemo napraviti ove pomake koje sam govorio, demografija, poljoprivreda, gospodarstvo, neke ove ideološke točke, a onda, Bože moj dragi, ne trebamo dobiti drugu šansu. Ja odmah potpisujem, nemojte nam više dati šansu. Idemo birati nekoga ko će to biti u stanju. Međutim, u ovom kontekstu, mislim da ljudi nisu svjesni, pogotovo što su malo zagrijani ili imaju percepciju da je to država tako, ja dođem u birtiju i galamim, ja ću ovo, ja ću ono i da je to tek tako napraviti. To ne ide tako. I toga ljudi neki nisu svjesni i poglavito neki čiji ego očito prenapuhan i misle da to, da evo, da je lako izaći na izbore i osvojiti, ne znam, 50 ili 100 tisuća glasova. Međutim, ono što želim reći samo u kontekstu ove dvije teme koje smo mi načeli, recimo, u pregovorima, jedna je taj SDSS kojega sada nema u vlasti, koliko god neko htio, to je za nas jedan ogroman iskorak i uspjeh. Opet govorim i ponavljam, ne u kontekstu prava srpske nacionalne manjine, u kontekstu politike SDSS-a, bacanja vijenaca u Dunavi i tako dalje, sjetit ćete se svega. Dotakli smo se u kaši našo Škovačanima i tako dalje. I drugi kontekst priče koju smo istaknuli, koju sam ja osobno prvi potegnuo na tom timu u tijeku tih pregovora, pa je onda izašao i naš saborski zastupnik, gospodin Bartulica, sada sa tom tezom muzeja totalitarnih režima koji bi obrađivao tu tematiku iz aspekta konačnog uz nacizam i fašizam, što smo jasno osuđivali od uvijek, ali je to osuđeno i brutalno i razračunato sa svim tim elementima od 45. na ovamo, ali nažalost i ne samo sa tim elementima, nego sa, prije svega, rekao bih, iskorišten trenutak da bi se obračunalo sa hrvatskim nacionalnim bićem, usudio bi se to tako reći, jer to je doslovno bila jedna vrlo, vrlo krvava epizoda, priča, nigdje viđena u bilo kojoj drugoj savezničkoj zemlji, govorim u savezničkom smislu pobjedničke strane, ali s druge strane priča o komunizmu je ostala za razliku od srednjeevropskih država koje su pripadale tom nekakvom Varšavskom paktu i sferi utjecaja Sovjetskog saveza, dakle Poljska, Češka, Slovačka, Estonija, Litva, Latvija, oni su jasno prokazali na kraju Evropske deklaracije, spominjali smo ih koji su govorili na tu temu i tu temu smo nametnuli. I nismo imali, mogu vam reći, tu neki otpor i čitam sad i članke gospodina Despota i nekih drugih autora koji kažu da nakon 30 godina stvarno je vrijeme. Vrijeme i grijeh je što nije to ranije napravljeno. I u tom čistom ideološkom smislu, da samo na tom ostanemo kao Domovinski pokret u ove 4 godine, da smo makli taj jedan destruktivni dio, taj SDSS sa svojom politikom srpskog sveta prikrivenom. I novosti, kao bivši feral, destruktivan od prvog dana prema Hrvatskoj i svemu što je Hrvatsko, kruže evo i sad naslovnice po društvenim mrežama i mislim da to velik broj ljudi je vidio i da uspijemo napraviti za buduće generacije i odmak od tog perioda prije nastanka Hrvatske države 90-ih i ranije, gdje ćemo jasno reći nacizam ne, komunizam ne, jednostavno zbog poruke i hrvatskim budućim generacijama, ali i u smislu nekakve potvrde evropskih vrijednosti, ne totalitarnim režimima, mi smo napravili puno. Dakle, da neko konačno i službeno ispred ove države kaže, gledaj, komunistička partija Jugoslavije i Hrvatske, ma ne. Ne. Jedno je, ok, borba protiv fašizma, ali šta, komunistička partija... Šta, ili samo... Pa, gledajte, ajmo korak po korak. Ja mislim da je, recimo, znate, lako je baratati riječima, izbacivati riječ, je, treba ovo, treba ono, treba doći u poziciju, ja sad to kažem, apropo, evo, i profesora Jučevića i mnogih drugih. Da, prijatelji, mogli ste prihvatiti odgovornost i biti na ovoj strani, sad graditi ovu priču korak po korak. Nakon 30 i nešto godina samostalne Hrvatske države, gdje mi, primjerice, nemamo jedan ovakav muzej. Zašto ga nemamo?
šta smo trebali sad, još 4 godine, pa još ko zna nakon toga koja vlada dolazi, možda još 44 godine ne ima takvu stvar. Ili smo trebali zasukati rukave, preuzeti odgovornost i reći, ok, ljudi, idemo vidjeti jesmo li to mi ili nismo, ali nemojmo propustiti šansu. Jasno je što je politika naša i zašto smo se odlučili, a kažem, poštujem svačiji stav i ovi drugi nek razmišljaju što to oni planiraju i s kim i kada. Bojim se da iz ovog narativa koji je dominantan u medijima, vidite kakvi su to naslovi, gdje se do kraja radikalizira, prokazuje, pokušava nabrijati atmosfera, jer su im pali svjetovi, urušili se sa formiranjem ovakve konstelacije Domovinskog pokreta i Hrvatske demokratske zajednice, jako iritira mnoge. Ranije ste spomenuli riječ higijena kad ste govorili dakle, o poziciji SDSS-a u Hrvatskoj. A što ste kao mislili? Nisam vas razumio ako možete... Riječ higijena, kažem, ranije ste spomenuli, ne? U kontekstu kad ste govorili o SDSS-u, njegovoj poziciji u Hrvatskoj, ne? Mislim da naša recentna povijest koja je zapravo osnova Hrvatske države, to je Domovinski rat, to su stupovi Hrvatske države, dakle govorimo o Franji Tuđmanu, govorimo o uspostavi demokratskog sustava, promjeni društveno-pravnog uređenja, znači apsolutno mislim da je jasno da je stvar higijene, imate li u prostoru elemente agresije na Republiku Hrvatsku, velikosrpske Miloševićeve nekada danas politike srpskog sveta i veličanja elemenata četničkog pokreta. Znači, da budem do kraja jasan, pričao sam, ne može biti jasnije od Šoškočanina kad pričamo o četničkom pokretu. Ne može biti jasnije, znači postoje video snimke, vi me ispravite gdje čovjek se hvali koliko ubijenih. Znam da je rekao ubio je 606 Hrvata. Takav čovjek ima spomenik, međutim, da se razumijemo i u kontekstu svih ovih koji sada sikču iz ovih mainstream medija, pa vade iz nekakvih izjava ranijih i stavove gdje problematiziraju, primjerice situaciju gdje ja kao gradonačelnik Vukovara ukazujem na činjenicu da se školska djeca na utakmici kluba koji je pretežno popunjen pripadnicima srpske nacionalne manjine, da se ne dižu na hrvatsku himnu. Tu sam ja prokazan, pazite, ne ti koji su doveli do toga. Što je to nego elementarna društvena higijena? Što je elementarna nego društvena higijena o kojoj gospodin Pupovac ne piše kada ta ista djeca uporno ne idu slušati terensku nastavu u organizaciji Ministarstva branitelja, odnosno Memorijalnog centra Domovinskog rata? Što je to nego elementarna higijena? Poglavito ako imate izjave Vojislava Stanimirovića u pozadini srpskim medijima da oni svoju djecu uče njihovu povijest. Što je nego elementarna higijena ukoliko imate djecu u osnovnim školama koji ne idu primiti paketiće jer ih dijele hrvatski branitelji grada Vukovara, branitelji Sajmišta. Jesu li to elementarne higijene gdje vi društvene, gdje vi djecu zapravo dovodite u takvu situaciju? A to se događa, o tom mi novi. To se iz godine u godinu događa, dakle gdje vi djecu koja nastavu pohađaju na srpskom jeziku i pismu, gdje zlorabite dakle pravo kao manjina koju imate da djecu školujete na jeziku pismu manjine, jednako kao i u slučaju Novosti, dakle gdje vam država zbog svoje demokratičnosti, zbog svojih civilizacijskih vrijednosti koje ima i Domovinski pokret, dozvoljava da razvijate svoju povijest, kulturu, tradiciju, jezik, ali da poštujete ljude koji su stvarali ovu državu, koji su ginili i bili ranjavani, zarobljavani za ovu državu i ti ljudi su u stanju u jednom Vukovaru, dakle jednom sjecištu tih sila političkih i stvaranja na kraju vektori gdje je stvarena i rođena i kovana Hrvatska država, gdje se lomila, kalila i tako dalje. I vi te ljude na neki način poručite im da oni nakon svih svojih trauma, strahova, logora, žrtve idu korak dalje, gledaju budućnost, kroz suradnju sa tada Baldasarom, a vjerujem još uvijek sa gradom Splitom, dođu do paketića i dijele prema dvije škole koje su na Sajmištu svoj djeci, jer ne dijele razliku, i vi imate službenu politiku koja srpski dio te škole, nastavu gdje učenici pohađaju po srpskom jeziku, ne šaljete
primiti te paketiće. Što nastavnici su rekli djeci? Nastavnici, isprika je da to roditelji ne daju, zapravo je sve instruirano od ispod, od tog demokratskog SDSS-a, te i tih koji zagovaraju svoja prava, a zapravo čine zlo i svojoj manjini i svima nama drugima. I ne daju, zamislite, djeci te paketiće, ne daju im primiti te paketiće i onda sve, sva ta mainstream grupacija medija, sjetite se koju harangu digne na predsjednicu RH kad spominje opet u nekom paketiću oko Dubrovnika čokoladicu koja je proizvedena u Srbiji, ali nemate jednog slova, nemate HND da se ustaje i diže na ovu temu zaštite djece i politika koji se fašističkih, čistih fašističkih politika, evo da budemo do kraja načisto, koje dakle djeci brane primiti paketiće, rade segregaciju, te djece hrče prije svega dječja prava, a na kraju čitav niz zakona ove države ili barem poštivanje nekakve saborske deklaracije o Domovinskom ratu. I nema ih, nema tih učenih, školovanih na filozofskom i tako dalje fakultetu ili političkih znanosti, nema ih, odjednom je muk. Odjednom je muk jer eto, mi smo retrogradni, ja sam ne znam kakav kockoglavi i ne znam kako se ne, kako čujemo, ja sam ustaša, ali oni su fina gospoda, a zapravo kvarnjak na kvarnjaku. Da ne uporabljavam u teže riječi jer nema smisla ni. Da. Spominjali ste Josipa Jurčevića. On, dakle, trenutno nije dio te vladajuće većine. Kako će se on ponašati u radu, kada će dolaziti pojedini zakoni na glasanje? Koja će biti njegova pozicija? Jeste li o tome razgovarali? Ne znam, nismo razgovarali. Josip je, dugo ga znam i žao mi što je došlo do ovoga. Bio je na zadnjem našem predsjedništvu gdje nije htio dati taj potpis. Imao je tako promišljanje. Gdje ja imam jednu svoju osobnu odgovornost iz aspekta predsjednika Domovinskog pokreta koji, dakle, temeljem statuta kroji liste i gdje sam ja na svoju inicijativu i poznavajući gospodina Jurčevića stavio ga na prvo mjesto u 7. izbornoj jedinici. I žao mi je, i rekao sam mu to i na predsjedništvu, otprilike sve u redu što se tiče i tvog stava i ponavljam, poštujem svačiji stav i demokratičnost, ali taj stav si mi mogao reći i prije izbora. Jedno je imati svoj stav, jedno je izreći taj stav i prije i poslije izbora, jedno je taj stav izreći i na predsjedništvu, to je sve u redu, apsolutno imamo dosta odluka koje nisu jednoglasne i volim da je to tako, da sučelimo argumente zašto bi se morali svi složiti, ali kad govorimo o tome da je većina na razini predsjedništva izglasala podršku bilo kojoj odluci u ovom smislu davanje potpisa za kreiranje saborske većine, onda tu nema iskakanja. Iako je svako od nas dobio mandat imenom i prezimenom, moj mandat je moj, nije ničiji drugi, ne može mi ga temeljem zakona niko uzeti, ali govorim ljudski, dakle, kao predsjednik stranke, to mi je trebao reći ranije. Ja vas neću pratiti, ja imam neke svoje stvari, zato kažem da je recimo sa Mislavom Kolakušićem stvar čista, on je te stvari komunicirao, ostaje neki prostor da je i moguć, ali nije me iznenadio i nije nas iznenadio u smislu da nije htio sa HDZ-om. Malo je tu nekad na momente ostavljao neki prostor, ali da ne otkrivam, kažem, detalje i nije me iznenadio i sve u redu po tom pitanju. Ali ovo što je napravio gospodin Jurčević je za mene osobno izdaja. Dakle, ja govorim o čovjeku kojeg jako dugo znam, govorim o tome da sam ja imao dogovor i moja odgovornost kao predsjednika stranke i ovo je moj, na neki način, poraz i kriva procjena i neka bude moj i ja za njega imam svoju odgovornost, definitivno. Ali na njemu je sav ovaj drugi dio, ja ću reći, ljudski. Znači, apsolutno, zašto pričam u kontekstu? Pričam u kontekstu da je gospodin Jurčević, ok, znamo da je hrvatski branitelj, ima obitelj, ima i dosta djece u toj obitelji, hvala Bogu dragom da je tako, svoj status znanstvenika, povjesničara,
ali u drugom kontekstu bio je i ranije pri nekim političkim opcijama, čini mi se da je to bio Hrast svojedobno, ali više puta je pokušao proći kroz te političke opcije, međutim činjenica je da mu je sad Domovinski pokret i ja osobno kao predsjednik Domovinskog pokreta stavljajući ga na tu poziciju da smo mu osigurali taj mandat. Taj mandat u 7. izbornoj jedinici je Domovinski pokret imao i sa Josipom Jurčevićem i bez njega. Što mi je još veća tragedija osobna, iza njega je na broju 2 bio Damir Markuš koji je nažalost nije ušao, isto je dobar rezultat imao. I nedostalo je tu nešto glasova. I onda dobijemo ovu poruku da praktično sam vas iskoristio da dobijem taj mandat, a ja dalje vozim po svom. Međutim, ti da si išao po svom sam ili sa nekom drugom manjom strankom, teško bi prošao. I treba si to napraviti po meni radi fair odnosa, čistih odnosa. Gospodin Jurčević možda u svojoj glavi misli da su to čisti odnosi, međutim, meni to nisu čisti odnosi. Za mene je to stvar izdaje i razočaranja ljudskog. Prije svega ja pričam o ljudskoj osnovi, ali ona bi trebala biti temelj svega. Domovinski pokret i ja politički preživio sam puno gore stvari, preživit ću i ovo, nije ovo neki big deal, nije sva sreća, kurs zemlje ovisi o tome, jer da je, onda bi bile posljedice puno, puno značajnije, ali ovo nije dobra stvar, ovo nije stvar kako sam ja naučio funkcionirati s ljudima, ovo po meni je krivi potez. Možda nisam u pravu i to ću dozvoliti, možda je on u pravu, svi mi drugi nismo, ali mislim da je za to vjerojatnost jako mala i u konačnici ono što definitivno što stoji da je to trebao komunicirati ranije kao česti čovjek, kao Hrvat, kao sve drugo, kao domoljub, ako to je, onda si iz aspekta tih vrijednosti trebao to komunicirati i reći ljudi ja to ne mogu, neću vas moći pratiti ako je ova opcija, jer vi sad njega ako pratite i kroz izjave koje je on govorio i nama na predsjedništvu, u konačnici u jednom intimnom krugu gdje kad sam doznao što se, gdje smo ga pokušavali razuvjeriti, gdje je rekao gledajte vi da ste 8 ministarstva dogovorili ja ne bi pristao na to. To sad njemu je kao Andrej Plenković sporan. Vidi to si trebao reći ranije, to si trebao komunicirati. Šta mu je sporno? Njemu je sporan Andrej Plenković, on se sad uhvatio Andreja Plenkovića i njemu je to sad odstupnica. A cijelu kampanju mi smo gradili da je nama točka loma SDSS. Niko nije gradio priču da je Andrej Plenković čovjek zbog kojeg Domovinski pokret, to je jedno ime i prezime, ko Ivan Penava, ko Marko Jurić, ko bilo ko. I ja osobno i ponavljao sam taj stav, ne mogu robovati nijednom imenu i prezimenu dok razmišljamo o Hrvatskoj ili o Domovinskom pokretu. To su neke vrijednosti, ipak malo više od svih nas, pa i od Andreja Plenkovića, Josipa Jurčevića i mene osobno, ili vas. Međutim, ti sad dolaziš sa tim stavom, znači da je bilo i 8 ministarstava, ti ne bi pristao. Čekaj, šta onda mi moramo razmišljati o čemu, na kojem si ti agendi, koji program voziš? Mislim, za mene je jedna nekorektna priča i ok, puno sreće, zdravlja u životu, ali ostavlja mi taj dojam gorčine i jednih nekorektnih međuljudskih prije svega odnosa, što god pričali dalje, naravno da ću ja i pozdraviti Josipa i pozdraviti, to ću reći, pitat ga za zdravlje, treba će mi neko vrijeme da to me malo prođe, ali mislim da je nekorektno. I ok, vidjeli smo to i ranije, viđali smo i govorio sam da je Domovinski pokret kao i sve stranke, da nemamo iluzije, da ima uvijek i ovih i onih, i spavača i jega, i da smo dosta tu puno posla napravili u čišćenju tih stvari, ali da sam siguran da još ponegdje, negdje čuči poneko, to sam siguran, jer bilo bi naivno, evo iz aspekta i konteksta možda i ove knjige i svih drugih knjiga koje su izdane, pomisliti da neko nije posađen i da ne čeka trenutak. A šta mislite da je on posađen? Ništa. Ili... Ne mislim ništa. Dobro, evo, je li to kažem, završena priča ili se možda još nešto što bude? Se tiče Domovinskog pokreta, to je završena priča. Dakle, ja sam potpisao kao predsjednik stranke to kad sam vidio, evo ponovo ću reći izraz higijena, dakle higijena stranke u ovom slučaju nalaže vrlo jasno da ukoliko da je demokracija dozvoljena na ovim razinama zatvorenih tijela, ali kad se donese odluka predsjedništva da se to ima poštivati i tu čak imamo tu razinu koju ja dosta forsiram, imali smo je nekoliko puta u prošlom sazivu, ok, imamo teme koje nisu toliko ključne gdje možemo i glasati različito u Saboru. Ali kad donesemo stav da je ovo jako važna tema, da je to nekakva strateška odrednica Domovinskog pokreta,
I kad je takav zaključak, onda onaj ko ne poštuje tijela stranke, ne poštuje zapravo sve nas, odstupa od politike, a vjerujte da to ne može proći. Znači on je sad izbačen iz stranke? Jel? On je izbačen iz stranke odlukom časnog suda, on je, da. Mi više Domovinski pokret sa Josipom Jurčević, za nas je to završena priča, dakle mi politički u tom smislu niti računamo na njega u bilo kojem segmentu, jednostavno izbrisan je za nas, što se tiče, ta priča više ne postoji. Pripisali smo si to ko gubitak, dakle minus jedan i doviđenja. Neplanirani, kažem, gubitak i žao mi što je do toga došlo, ali došlo je i za nas je ta priča ad acta i idemo dalje. Da. A recite, jeste li imali razgovore s Mostom nakon izbora? S obzirom da ste prije izbora pozivali Most na zajednički izlazak na izbore i izišli ste s jednom prilično realnom računicom gdje ste rekli da ovako ako idete na dvije liste donosite do 30 zastupnika, a kada bi išli zajedno da bi to bilo oko 40. Ne? Dakle, pozivali ste, a istovremeno od strane Mosta su došli onak malo i ne, odgovori tipa kao vi ste u slobodnom padu pa se sad očajnički pokušavate za njih primiti. Uglavnom oni su odbili to, ne? Jeste li nakon izbora imali s njima neke kontakte, razgovore? Jesmo, imali smo, kako sam i rekao, nakon izbora, dakle, razgovore o pravcu i o, kad smo spominjali SDP i HDZ, razgovarali smo paralelno i sa Mostom i suverenistima. Na najvišoj razini također, predsjednika, tajnika, viđenih ljudi, stranaka, gdje smo iznosili stavove i kažem, ja to i ponavljam i ponavljao sam i prije i to mi je bila glavna misao vodilja kada sam izvao Most da idemo skupa prije izbora, dosta prije izbora, da smo si mi svjetonazorski bliski i da je prirodno da razgovaramo. Mislim, kako ćemo razgovarati s nekim ko nam je dalje, poput SDP ili Fokusa ili ne znam, narodnjaka, ali liberala i tako dalje. Ako nećemo, prvo međusobno. Međutim, ti razgovori su završili kako su završili, nažalost, bila je odbijenica, da se ne vraćamo sad u prošlost, takav je bio kut, ok. Tad su po rejtingu Most bio, čini mi se, otprilike 2% boda viši od Domovinskog pokreta i ja sam bio spreman tu na bilo kakvu konstelaciju, sam mislio da imamo zajednički interes. Poslije se ti postoci su se kroz mjerenje tog javnog mijenja mijenjali i na kraju smo doživjeli i parlamentarne izbore gdje smo ponovno se pokazali kao Domovinski pokret jača stranka od Mosta. Unatoč tim, nažalost, vrlo često, a ne mogu reći ni loše iskomuniciran, jer je ciljano su išle te izjave, sjetite se da se raspadamo, da svaki moment je bio iskorišten, da smo ovi, da smo oni, da nam neće biti dobro, da smo ono, nakon odlaska Miroslava Škore, pa pojedini članova Prkačina, ne znam, evo da je to kraj, da ovdje je Domovinski pokret, a oni su armirani beton i tako dalje, sjetite se tih fotki. Međutim, kako bude ono, karma pod navodnicima, poput bumeranga, vrati se, nije da želim, ali evo, vrati se, pa padnete ono praktično u izbornoj noći s 11 na minus 3, jel, na 8. Ali to sad, to su stvarnosti narijele koje ne želim ni Mostu, ni ne želim se baviti s tim, ali bavili su se mnogi od njihovih viđenijih ljudi. U konačnici ovi razgovori koje smo vrlo korektno vodili su bili na tom tragu gdje su otprilike i Most i suverenisti bili na poziciji da su svjesni konteksta konstelacije nakon izbora, ali da oni imaju tu mantru koja je zadana da HDZ za njih nije opcija i gdje su zapravo na neki način imali malo modificiran pristup, manje više blizak ovome što je nudio SDP i stranke oko njih, pa i možemo iz nekog drugog plana. Za nas je, kažem, vodili smo kvalitetne, konkretne razgovore, u tom smislu za nas je to bila, kažem, priča koja je sad već dosta manje relevantna iz broja glasova, puno je bilo nju lakše da smo je dogovorili ranije i veći, i težinu bi imali, veći broj glasova, matematika bi bila bolja, ali ok, relevantna je i nakon izbora. Međutim, postalo je jasno da
Ja sam to iznio na razgovoru, ali mi se čini, pa neću reći sad, evo, neki svačije mišljenje nek bude jednako ravnopravno u tom smislu, jednako važno. Međutim, naša percepcija, percepcija Domovinskog pokreta je bilo u smislu da ta priča igranja s vatrom i jurišanja na HDZ nužno u drugom koraku dovodi Možemo na vlast. Nužno. Nismo vidjeli drugi scenarij. Ja, pojasnite malo. Dakle, ukoliko sad da nismo formirali vlast, da se išlo na formiranje sanitarnog kordona prema HDZ-u, dakle, kompletno svih stranaka protiv HDZ-a, to po nama u drugom i trećem koraku nužno dovodi ljevicu na vlast. I Možemo skupa s tom ljevicom. Ja ne znam, itko ima iluzije o tome, ali to je nešto što je nama, to se vidi između redaka, gdje vi vidite te pukotine i nestabilnosti, tu je recimo Možemo naprijed proklizao, a možda i hvala im što su i možda hrabriji, otvoreniji, svjetonazorski, kao i Domovinski pokret, pa nemaju problem možda reći prije neke stvari, gdje neke ozbiljne stvari, neke suštinske stvari, gdje ste vi vidjeli kroz izjave Sandre Benčić, ona je odmah nas prikazivala Domovinski pokret kao, jer mi nikad nismo isključivali koaliciju s HDZ-om, uvijek je to bio SDSS i Možemo, i uvijek je ona govorila da smo mi privjesak HDZ-u. To se vidjelo i koliko onih prosvjeda na Markovom trgu. E onda kad je postalo jasno da bez Domovinskog pokreta se ne može oboriti HDZ, onda su te izjave umirene, ali opet tu i tamo se otelo da evo mi s crnokošuljašima nećemo, da mi nećemo sa... Znate, vidjelo se to zapravo kako oni vide Domovinski pokret i članstvo i simpatizere Domovinskog pokreta. Vidjelo se da to je neka druga agenda, a zašto pitate me ovo? Pragma je tu vrlo jasna, dakle na tom nekom desnom spektru od tih dominantnih stranaka koje prelaze izborni prag imate Hrvatsku demokratsku zajednicu, imate Most, imate Domovinski pokret. I sad vi ako na neki način umanjite i oborite taj HDZ kakav god on bio, ja ne vidim kako se dolazi u konstelaciju formiranja neke vlasti koja je na tragu naših svjetonazora, koja nije možemovska, koja nije i dalje globalistička, i dalje globalistička. Znači, apsolutno ne vidim tu prođu za nekoga ko razmišlja suverenistički. A kolege iz Mosta su smatrali da je to moguće, ja kažem i danas sam uvjeren u to da nije moguće i mislim da je to politika promišljanja na onome što je Nino Raspudić, sada bivši Mostovac, govorio o onom ideološkom moratoriju, dakle to su te sličnosti koje jednostavno niti matematika, a niti ideologija i logika nije govorila tome u prilog, tako da, evo. Andrej Plenković je nakon izbora više puta ponovio kako se u Hrvatskoj ništa neće promijeniti i da Hrvatska nastavlja politiku kako je vodila prije ovih izbora. Ne, onda po toj logici bi netko mogao reći, čekaj, kako može biti sve isto ako je sada drugačija struktura vlasti, sad je, ne znam, Domovinski pokret, nije SDSS, onda koja svrha uopće bilo kakvih koalicijskih promjena, ako je tome tako. Možete komentirati u njegovu izjavu? Pa mogu, znate, komentirat ću i drugim izjavama, komentirat ću i izjavama, razumjeli smo što je poruka birača, traže odmak u desno. Apropo nužnosti formiranja ove koalicije, to je isto izjava Andreja Plenkovića. Tako da, apsolutno, da neko ne misli da je to idila. Ja sam to i na pregovorima rekao, ja niti očekujem idilu i ne priželjkujem idilu. Ja očekujem da za stolom budemo teški onoliko koliko jesmo i da to bude osnova bilo kakvih odnosa. Dakle, cijenite nas onoliko koliko smo teški i mi ćemo vas cijeniti, uvažavati toliko koliko ste teški, da bilo tko ne pomisli da je tu nekakva idila u smislu da to nisu tvrdi razgovori i da tu neće biti ozbiljnih razgovora i pregovora o cijelom nizu tema koliko god trajala ova koalicija, jer to će biti tako.
Ja se jedino nadam tu zbog prije svega dobrobiti hrvatskog društva i države da će to temeljem tih koalicijskih razgovora uz uvažavanje i međusobno uvažavanje, ali uvažavanje relacije koliko ko ima političku snagu na netom održanim parlamentarnim izborima, da će se te pozicije uvažavati. Dakle, otprilike, ukoliko vi imate udio sa mnom u mom društvu, u našem zajedničkom društvu 20%, jasno da vi ne možete određivati 100% kuda i kako vodimo firmu, ili sportski klub ili bilo koje drugo nekako društvo. Međutim, ukoliko imate jednako tako tih 20%, ja kao neko koji ima možda 70%, moram uvažiti tih vaših 20% i moram vam dozvoliti, karikiram, naravno, ne može se to izvagati vagom, ali otprilike znamo o čem pričamo, moram uvažiti da to više nije, nisam ja 100% u tome, da tu ima nekakav Marko Jurić, da tu ima nekakav Domovinski pokret koji ima nekakih 20% i ja, ukoliko želim konstruktivno, stabilno upravljati tim brodom, moram uvažiti na kraju poruku više od 200.000 birača koji su rekli: ljudi, ovo što je Domovinski pokret, nama se to sviđa i mi dajemo tome podršku. Jednako tako, kažem, 700.000 otprilike HDZ-ovih glasova, to je nešto što svako ko je dovoljno demokratičan mora respektirati. Ja mogu imati mišljenje o politikama HDZ-a ili Mosta ili suverenista ovako i onako, da su trebali napraviti ovakve i onakve poteze. Međutim, smisao demokracije parlamentarnih izbora jeste da nakon izbora podvučemo crtu, da više nema agencija i procjena, sad imamo činjenično nekakvih 700.000 glasova i nekakvih 200.000 glasova i neko ko je prvi na listi i neko ko je treći na listi. Ti prvi i treći su odlučili formirati koaliciju, ili je to na kraju jedini logičan zaključak smjera kojim država treba ići, jer ako taj prvi i treći koji su si svjetonazorski relativno bliski s obzirom na sve druge na političkoj sceni, ako oni neće formirati, a kakve su to druga onda Frankenstein kombinacije koje trebaju biti prihvatljive? Kakva je to logika? To je izokrenuta logika. Možemo mi snovati snove da je možda moglo biti ovako i onako u bilo kojem smjeru i u kombinaciji. Međutim, brojke su neumoljive, 61-14. Govori se da ste osim ova tri ministarstva dogovorili još nekoliko državnih tajnika, govori se od 7 do 10 ili koliko već, kako je tu stoje stvari i što državni tajnik može učiniti? Pa gledajte, mi smo dogovorili otprilike na ovom nekom postotku našem da se to projicira u sve sfere. Pa ćemo razgovarati, negdje će to možda biti 25, negdje će biti 15, znači tu nema potrebe, kažem, ni mjerkati, jer su situacije fluidne, različite, negdje imate više ljudi, kvalitetnijih kadrova, negdje nemate. Nečem ste vični, nečem niste. Nešto vas zanima, nešto vas ne zanima. Ali u svakom slučaju kombinatorika je takva da je sljedeća, ljudi to zamišljaju i pogledajte koji nisu u politici, pa vidim i među našim članovima, čak i na predsjedništvu kod nekih se to vidi, smatra se, znate, sad mi smo ušli u vladu, sve po našem. Pa nije sve po našem, imate partnere koje morate ni u brak kad uđete, nije sve po vašem. Bili žena ili muškarac, nije sve po vašem, morate uvažavati drugu stranu ili neće izaći to na dobro ukoliko se ponašate kao da ste sam. S druge strane, evo primjerice resor demografije. Vrlo bitan resor, znači problem koji je Domovinski pokret komunicirao pod broj 1. Ponavljam ponovno, ne zato što, to sam govorio i uporno na ovim sastancima i naš odbor za pregovaranje, povjerenstvo za pregovore, nije nama demografija da smo mi zaljubljeni, Domovinski pokret je zaljubljen u demografiju i nama je to ljubav, hobi i interes. Ne, mi smatramo da je to nužnost, da je to problem broj 1 u Hrvatskoj, pa je zato nama to tema broj 1. I ok, imat ćemo tu svoga ministra, sukladno dogovorima, međutim i dalje moramo znati da se ovi postoci reflektiraju i kroz to ministar, bez obzira što je naš prvi čovjek. I ok, tu diktiramo tempo možda preko tog prvog čovjeka, ali opet moramo uvažiti, jednako kao što tražimo i kroz državne tajnike, da se naš udio uvaži i u kulturu, i u regionalnom razvoju, i u turizmu, i u obrazovanju. Dakle, apsolutno tu tražimo, znate, nama, ajmo ovako to promatrati, 200.000, 203.000 birača koji su glas poklonili Domovinskom pokretu, nisu ga poklonili za jednu stvar.
to nije nekakav imaginarna jedinka koja ima interes samo za jednu stvar ili za tri stvari. To dakle 200 i nešto tisuća ljudi koji različito promišljaju. Evo vidite sami, jedna velika većina, 90, preko 90% poruka je meni super. Jeste formirali, danas dolazili ste formirali, je li gotovo, je li to. Imate određen broj ljudi koji su nezadovoljni, koji smatraju da smo ih izdali, koji su vrući totalno, koji misle još, ne, to sad izdaja, mi smo trebali to sve okrenuti na opačke, mi smo to i džabar, kad tako imate biračko tijelo, a svaka stranka ih ima, različito i vi i ja razmišljamo, možda navijamo evo, za Dinamo i promišljamo nekakvu šansu, vi smatrate da je igrač, napadač treba okrenuti ili šutirati u ovu stranu gola, ja smatram u neku drugu. Znači, apsolutno 100 ljudi, 100 promišljanja, to tako mora biti, ali ipak nas nešto okuplja, okuplja nas taj Domovinski pokret, na široj bazi nas okuplja Hrvatska, ok, sve stranke, ali smo mi dobili ovlasti da nekako zadovoljimo što je moguće veću bazu tih naših simpatizera. A naša baza, mislim da većinski promišlja o tome, mislim da sam vam pričao, da sam se dotaknio te recimo jedne situacije koja je za mene prilično osobno i frustrirajuća, ali je bila tipična i prije izbora, dakle nisam se ne gurao nikad ni na prosvjede, ali su me pozvali baš voditelji prosvjeda kad je bilo pitanje svinjske kuge na Županju Orašje, granični prijelaz, sam došao na prosvjede i tu me naši ljudi iz Pleternice. I dolazimo na te prosvjede, inače to ne komentiram, mada sam se suočio s takvim stavovima vrlo često, nemojte s HDZ-om. To je bila samo mantra, nemojte samo s HDZ-om. Prije izbora, dakle, pričamo o situaciji kad je aktualna afrička svinjska kuga, eutanazija svinja i tako dalje, znači u Slavoniji gori. I ja tu već pomalo i umoran i isfrustriran, inače ne komentiram, pitam ljude, osjetim da promišljamo isto, da imamo istu emociju, da je to, da smo to mi, da smo svoji. Rekao, dobro, što to znači, idemo s možemo? Je bio moj odgovor, proto pitanje. I ljudi me pogledali onako vrlo ozbiljno, kako možemo, ne dolazi u obzir. E to vam je sad razumljivo s jedne strane, ljudi imaju neko svoje promišljanje, vrlo često im se, ne osjećaju se dobro zbog politika koje gledaju, kojima svjedoče, ali razmišljaju na prvu, razmišljaju u kontekstu jednog trenutka, vremena, ne razmišljaju zapravo što to znači, što je u drugom koraku, što u trećem koraku i to je sasvim u redu. I zato kažem, postoji ova treća grupacija ljudi koji su u jednom dijelu bili vrlo vrući u prvi dan, drugi dan, međutim kako su se hladili, shvaćaju i šalju poruke nakon onih loših, jao nije dobro, jao, to će se tumačiti svakako, stižu jela poruke tipa, ne, to je jedino racionalno, jedino moguće, na kraju krajeva, što sam ja i komunicirao u javnosti pa ljudi, da smo dobili mi 700 tisuća glasova ili da smo dobili 900 tisuća glasova, ne pitao nikog ništa. To je na kraju, mislim da i sam Andrej Plenković rekao da sam imao 76 ruku, a htio je imati 76 ruku i ja bih htio imati 76 ruku da ne moram imati ni HDZ ni nikog drugog, da smo sami gazde i da sami krojimo politiku. Međutim, kažem, izbori su ipak nešto drugo, palo je na ovom omjeru i idemo dalje uvažavajući te omjere. Da, znate, si razmišljam sad što god ste dobili i što će se već izdogovarati, pa sad ako u tu kvotu vašu uđe, šta znam, HINA, HRT, HAVC ili neke druge identitetske institucije u državi, ili barem udio u tim institucijama koji će moći utjecati na njihovo djelovanje. Teško mi je zamisliti, znate, da će se dogoditi nešto što će napraviti neki pomak, a da, ono kako se veli, imperija ne uzvrati udarac. Da ta duboka, tvrda država kroz svoje medije, kroz svoje neke druge instance, podružnice, pritiske iz inozemstva i tako dalje, neće učiniti sve da vas pod bilo koju cijenu pokuša onemogućiti u provedbi tih ideja. Što mislite o tome? Pa vidjeli smo po novostima, mislim, kako će to izgledati. Vidjeli smo HND, da i to raščistimo, vi ste na kraju novinar, znate i bolje od mene, HND je praktično jedna udruga koja je jedna od udruga, koja je jednostavno jasnog, vrlo jasnog političkog usmjerenja, to je lijevo, unitarno, jugoslovenski, projugoslovenski, protuhrvatski, i to je vrlo jasno.
iz aspekta ljudi koji su tamo. Dakle, ja vam očekujem isto tu vrlo, vrlo žestok. Ma mislim, to se osjeti, to se osjetila taka promjena, vjerujte mi, ja uživam u toj promjeni. Ja koliko god pričao sam vam i rekao sam vam to, nekoliko puta sam koristio i onu sintagmu i naše nogometne reprezentacije, Vatrenih i Zlatka Dalića, ali jednako tako i presude generalima Gotovini i Markaču, oslobađajuću presudu. Gledajte, svi ti su imali, mi to znamo, je li to se pisalo o tome, mnogi od njih su imali spremne naslovnice sa osuđujućim presudama i likovanjima i guranjem Hrvatske zapravo na dno kaljuže. I oni su jasno da ste tu, oni su tu i ta haranga će krenuti. Možete misliti kako će njima leći ova ideja koju ćemo i sigurno sam progurati sa muzejom koji prokazuje i osuđuje totalitarne režime. Gdje će njihova, pazite sad, ta mantra koju su oni skrenuli prema antifašizmu, zapravo prikrivajući komunizam i komunističke partije, gdje će to doći sada pod lupu javnosti i gdje moja je želja, dakle, da mi pošaljemo kao slobodni građani demokratske Hrvatske poruku, ne komunizam, ne fašizam, naravno, nacizam, ne, ali slobodna Hrvatska i ne vama totalitarnima, ne. Pazite, koja je to reperkusija u kontekstu moderne hrvatske države, ja ću reći, šteta što nije i ranije. Ali zamislite da mi to, recimo, ostvarimo za 2 godine. Da mi konačno dobijemo službeno jedan taj muzej i jedan službeni stav hrvatske države materializiran kroz jedan takav muzej, dakle nekakvu djecu koja dolaze, gdje nema prikrivenih komunističkih manifetluka različitih vrsta od Golog otoka, dijaspore, konfiskacije, ubijanja, zlostavljanja, streljanja, zatvaranja, verbalnog delikta, sad da ne nabrajam, na kraju nek znanstvenici kažu svoje. Neki isto to pričaju, da se razumijemo, da nam baš ti ne gurnu da smo nacisti, fašisti, da kako nam to spočitavaju, da smo povijesni revizionisti i da mi sasvim rasterećeni kao demokrati, kao demokratsko društvo, kao Hrvati i građani ove zemlje kažemo, gledajte, totalitarno, ne. Nemojte nam pričati priču komunistička partija da je to nešto pozitivno. To je ovo, to je ovo. Pričate vi da bilo je tamo dobrih ljudi, pa je, složit ćemo se. Sigurno je bilo, ali pa ćemo možda razotkriti nekakvu drugu priču o obračunu sa političkim neistomišljenicima, s HSS-ovcima u vremenu nakon Drugog svjetskog rata, primjerice, pa s obračunima sa komunistima koji su promišljali možda prohrvatski, koji su htjeli Hrvatsku. Znate, bit će to jedna vrlo zanimljiva priča, ali šta je glavna poruka? U jednom, nekom je nebitna tema, ja ne mislim da je ta kultura nebitna tema, puno je važnije demografija, danas život, jer džaba je, kažu kulturnjaci, dio to ovih naših stranačkih i članova predsjedništva, ali bez kulture, ideologije nema ništa. Ma je, ali ipak ćemo se složiti prije da bez ljudi više nemaš nikom kulturu i ideologiju prodavati. Ali sve je bitno, svaka sfera života je bitna, ali zamislite sad s ovim odmakom i primjerice samo s tim muzejom gdje mi stavimo tu priču ad acta, gdje ja uvažavam i ok, poštujem stavi HDZ-a, gdje i njih zanima samo je li to sukladno i evropskim deklaracijama, a znamo da je. I ljudi, ajmo to oformiti, ajmo poslati tu poruku, znači nemojte nam te mantre prodavati. Živimo demokratsku Hrvatsku, krvlju plaćenu, hvala dragom Bogu da je tako. Ovo prije vika da je zasluga ovoga i onoga. Ne, ne, nije. Znači, danas HDZ-u nisu sigurni je li muzej komunističkih zločina sukladan europskim standardima? Je. Ne, sad da ne budem zločest. Znači, slažem se mi, ja sam krenio s tim predlogom iz kuta komunističkog terora, gdje je, naravno, i je kontekst evropskih deklaracija totalitarni. Apsolutno nemam s tim problem. Dakle, one te deklaracije definiraju nacizam, fašizam, komunizam ili komunizam, nacizam, fašizam. I apsolutno, pustite tu finese, ono, znate, naši su bili dobri, naši su bili mekani, naši su bili liberalni, naši, mi smo imali samoupravljanje, kod nas je bilo super u odnosu na Čehoslovačku ili Poljsku. Ne, ljudi, komunizam, KPJ, kominterna, znamo svi šta je to i koje su to bile metode od pokojnog Nikole Štedula do nadalje, tako da nemojmo se igrati sa tuđim sudbinama. Ovih dana
čini se kao da, htio sam zapravo pitati, ima li to veze sa time što je u Hrvatskoj konačno dogovorena koalicija vas i HDZ-a i nekoliko pripadnika manjina. Znači, crnogorska rezolucija o Jasenovcu ide, ona se djelomično veže i na ovu rezoluciju o Srebrenici, kao neki protimir, ali svakako i pokušaj da se još jednom prebaci fokus na Hrvatsku. I tu i Dodik, Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, se ovih dana tamo na bosansko-hercegovačkoj strani rijeke Save kod Stare Gradine pozivao na Jasenovac, pa je govorio kako je vrlo malo pripadnika hrvatskog naroda koji se nisu solidarizirali sa zločinima u koji se nisu solidarizirali, odnosno koji se nisu solidarizirali. Onda kaže da je nedopustiv, sporna brojka od 700.000 ubijenih, ponavljaju Dodik uz tvrdnje da su se u Hrvatskoj 100 godina ranije oštrile sjekire da bi se 41. počelo ubijati Srbe. Ne? Na to je uslijedila neko priopćenje ureda predsjednika, inače neki kažu prijatelja Milorada Dodika, odnosno Zorana Milanovića, kaže da se tu radi o nedopustivom pokušaju namitanja kolektivne krivnje hrvatskog naroda, tako dalje. Što mislite, je li to sad već početak te hajke da je sad krenulo tu unutar tog nečega što se naziva srpski svet, nabacivanje i kvalificiranje Hrvatske kao nakon što ste vi ušli u parlamentarnu većinu, kao postali pa dio parlamentarne većine, da će se sad ponovo krenuti govoriti o Hrvatskoj kao nekakvoj nasljednici NDH i tako dalje. Što je recimo bio slučaj 90. kad je došlo do promjene vlasti? Ja bih vam rekao da su te teme pase, da će oni pokušati to što ste vi rekli, sad će ti mediji, te politike skočiti, te agenture nekakve skočiti, da Hrvatsku prvo kažu, ali to je, ta tema je pase, to nema. Činjenica je da je Hrvatska, zahvaljujući doktoru Franji Tuđmanu, hrvatskim braniteljima, pa reći ću to i tako, možda će to malo zvučati onako više svećenički ili naivno ili kako god hoćete, ali zahvaljujući svim vladama i građanima, da ne mjerkam, nemam ni uvid, niti je mjesto i vrijeme, ali da smo mi postali dio euroatlantskih integracija, da smo mi članica NATO-a, da smo mi demokratska država priznata članica Europske unije, da smo mi ušli u Schengen i da mi iz tog aspekta imamo jednu stabilnost, da se nalazimo tamo gdje smo htjeli. Gdje smo od 91. Uvijek se sjetim i Čipeta i 15. siječnja i svih tih naših logoraša, datum priznanja Hrvatske, pa batina silnih. Znači, mi smo tamo gdje smo htjeli. Dakle, ti ljudi su sanjali koji svi mi da Hrvatska jednog dana, prvo i osnovno da postane samostalna, suverena, demokratska država. To je prvo i osnovno. Prvi kamen, zaglavni kamen svega. Ali onda da postanemo članica NATO, pa jeste da nam je neko rekao 95. Hrvatska članica NATO, a ne 91. Europske unije. I sve to Hrvatska je. Srbija nije. Bosna i Hercegovina nije. Ne u kontekstu, ja bih volio da je i da jesu. Međutim, oni to nisu. I postoje razlozi zašto oni to nisu. I Srbija, ja bih vam to tako tumačio ovaj trenutak, a prije toga ću, dotakli ste se i predsjednika Republike Hrvatske s kojim sam ja dobar, imam dobre odnose, osobne. I reći ću vam da mi je želja, bez obzira na različiti svjetonazorni politiku, volio bih da ipak u Hrvatskoj prepoznajemo da smo mi ipak u Hrvatskoj Hrvati i građani ove zemlje. I mislim i na pripadnike manjina, i da mi ipak tvorimo jedan svoj ambijent, hrvatski ambijent. Mi smo ipak Hrvati i tvorimo hrvatski ambijent. I trebamo razgovarati, iako ne promišljamo jednako. Ali bi trebali štititi našu granicu, naše interese svojih ljudi. Trebalo bi nam biti visoko pozicionirano na nekakvoj ljestvici vrijednosti. Je li predsjednik Milanović na tim pozicijama? Kako živimo? Pa gledajte, ja ću reći da je. I ne želim uopće i vjerovati da nije, jer ću reći da je. Ne kažem se kutovi razliku. Ne želim apsolutno niti jednim svojim činom i aktom doprinositi situaciji Hrvatske male zemlje sa manje od 4 miliona, nažalost, stanovnika,
gdje se razgrađujemo na točkama na kojima se ne smijemo razgrađivati i gdje ne doprinosimo situaciji ili atmosferi dijaloga, mogućnosti da si trebamo sjest i da trebamo razgovarati. Tamo se ne slagali. Oni pokušavaju sazvati po svaku cijenu taj sabor bez, i da onda tamo se stvori neka većina koja bi donijela zakone da se poništi izbor glavnog državnog odvjetnika, nešto onaj AP zakon, jel, AP i to nešto probati oko izbornog zakona. Ali ključno je bilo, dakle, poništiti imenovanje glavnog državnog odvjetnika. Zašto mu je toliko važno tko je šef državnog odvjetništva? Gledajte, da sad ne odmaknemo od ove teme prethodnog pitanja, bio je kontekst Srbije i Republike Srpske i takozvane i srpskog sveta, bih ja rekao. Međutim, imali smo jednu vrlo nestabilnu situaciju, drago mi je da se odmičemo od nje iz aspekta ustava, ustavnosti i konteksta u kojem se Hrvatska našla. I bilo je tu, iskreno, doprinjelo se tu s različitih strana toj priči. I ja sam se na neki način iz aspekta ovog zajedništva o kojem sam govorio, zajedništva barem na ovim temeljnim vrijednostima, izazivalo mi određenu tjeskobu ta situacija, jer smo došli stvarno blizu ruba. Blizu ruba smo došli. Sa različitim pozicijama i Ustavnog suda i njihovih odluka i predsjednika države i nešto ranije i odluka vezanih za većinu i bilo je tu dosta... Mislite, ustavne krize? Pa, došlo je do nekih odluka koje su, ajmo blago rečeno, rubne, koje su doista do maksimuma protegle tu neku situaciju. Ne mislim da je to nešto dobro, ali je dobro da se ta situacija hladi. Ipak je, što se sumnjalo sad, kako će proći odlazak Andreja Plenkovića kod predsjednika Zorana Milanovića sa potpisima, sa kako će proći ta situacija. Sad sam spitao na rane, je li Milanović na tim pozicijama? Pa ja mislim da ćemo se složiti svi da je prošlo, a ja sam imao, nadao sam se znajući ipak da će to biti, poznavajući ih obojicu, da će to biti kako treba. I mislim da ćemo se složiti svi da je prošlo kako treba, kako bi to trebalo izgledati. Hoće li se oni voliti, ne voliti, piti kavu ili zajedno družiti, to je stvar osobne prirode. Oni tu nisu u kontekstu osobnih svojih karaktera i prirode i mislim da su to odradili sukladno onome zbog čega jesu tu, sukladno dužnosti na koje su birani i koje obnašaju. I to je po meni prošlo kako je trebalo proći. Međutim, pitali ste me za ovaj kontekst koji se sprema. Mislim da vam je tu kontekst i kut vezano za srpski svet, naravno situacija rezolucije o Srebrenici kao dominantna, koja od te, neću reći, ne želim i nije mi nikad na pomisli i ne želim rijeđati bilo kojeg Srbina ili srpski narod, ali to je veliko srpskoj agendi, to je agendi srpskog sveta koja sebi uvijek prikazuje kao pačeničku, kao žrtvu, gdje su svi drugi krivi, samo oni nisu krivi. To ponovno na još jednoj stvari, još jednom u povijesti razobličuje tu priču o tome tko su, što su, kako su, kakve su to politike. Što je notorno kad pričamo evo i o SDSS-u i o toj Miloševićovoj politici, o Goranu Hadžiću, Vojislavu Stanimiroviću i sada ne idemo dalje, Vukašinu, Šoškočaninu, koliko ratova su ti ljudi pokrenuli sa današnjim slobodnim neovisnim državama, jesmo mi morali imati te ratove, jer nije postojala mogućnost da se poput Čehoslovačke razdužimo u miru, jer bi nam bolje što tih toliko mladih nevinih života nema, i branitelja, i civila, i kod nas, i u Bosni i Hercegovini, i u Sloveniji, i na kraju krajeva u Srbiji, jer nam to trebalo u životu, i ekonomija rasturena, i to je jedna stvar. Druga stvar, što definitivno službujućoj srpskoj politici trenutno igra, jeste tema Kosova. Tema Kosova, gdje je cijelom zapadu jasno da su sve ovo bile diktirane igre i u kontekstu odabira ministarstava, ministara, ali jednako tako i same vokacije Vušića, da je ta priča bila sa onim specijalcima koji su poslani na Kosovo, da je bila dirigirana, orkestrirana, pripremljena
sa ulogom destabilizacije. I tu naravno onda dolazimo u kontekst naravno i Rusije i moguće destabilizacije prostora i penetracije u srpski prostor, samu Srbiju, gdje oni to i ne kriju, da zapravo igraju i sa Rusima i sa Kinezima i sa Zapadom, ali je ta situacija jako različita u odnosu na hrvatsku situaciju. E sad, u kom kontekstu to pričam, u smislu da naravno ono što se kaže u smislu romantike ideala, da definitivno svi mi kao ljudi, kao kršćani, kao Hrvati na kraju krajeva želimo i težimo graditi dobre odnose, ja vjerujem, sa svima, ali u kontekstu vrijednosti kojima pripadamo, ipak smo se mi uza sve mane koje ta zapadna civilizacija ima nesporno i rekao bih da se nalazi u jako velikoj krizi, i nikad se recimo neću složiti sa globalizmom i koji je trenutno dominantan u toj našoj zapadnjačkoj civilizaciji, ali to je sad opet neka druga tema, ali definitivno smo mi i pripadamo tom svijetu i željeli smo i želimo pripadati tom svijetu gdje se nalazi Češka, gdje se nalazi Slovačka, gdje se nalazi Poljska, Njemačka, Austrija, Švicarska, Italija i tako dalje. A ne želimo i niko od nas na kraju krajeva ne trči živjeti u Srbiju ili u Rusiju ili u Kinu. U svom priopćenju Ured predsjednika Republike kao odgovor na ove Dodikove izjave kaže da je dosta govoriti o kolektivnoj krivnji, da je to nedopustiv pokušaj nametanja kolektivne krivnje hrvatskom narodu. To onda pretpostavlja, dakle, da hrvatski narod nije kolektivno odgovoran nego u jednom dijelu, ne? Međutim, zašto se o toj kolektivnoj krivnji ne bi progovorilo na jedan drugačiji način argumentima, slično kao što se istražio pitanje Srebrenice, ne? Dakle, da se jednostavno uđe u prostor, iskopa se i onda se vidi što se nalazi tamo, pa se nakon toga može govoriti o krivnji, ne? U drugim riječima, zašto, jer tu je neki dan bio Krešo Beljak, pa i on isto govori, dakle, o logoru Jasenovac u tim sličnim ljevičarskim narativima, koncentracijskog logora i tako dalje. Je li i to, mislim, s obzirom da sad ulazite sad, do kolike će biti, jel, vaši gabariti o tom potom, ne, ali zar ne bi trebalo, recimo, tu temu Jasenovca riješiti na sličan način ko što je se otvorilo pitanje Srebrenice, dakle, da se jednostavno istraži, otvori iskopa i da se vidi što se tamo zaista nalazi i tko je tamo i na koji način stradao. Na taj način se onda taj narativ kolektivne krivnje iz prostora, kako bih rekao, priče svodi na jednu neoborivu, jasnu, argumentirani dokaz. Ne? Gledajte, kad govorimo o kolektivnoj krivnji, ja mislim da to možemo nekoliko razina govoriti. Ja mislim na individualnoj razini ta teza je mrtva u Hrvatskoj. Ja vjerujem da na individualnoj razini da ni jedan Hrvat, a kamoli mlađe generacije, pa gdje ću sada malo i smiješno i sebe ubrojiti, apsolutno mislim da ne nosimo ni miligrama te neke odgovornosti ili ne znam što je pokušaj u konačnici, a vrlo vjerojatno je odgovornost za Jasenovac i druge nekakve zločine koji su učinjeni tijekom drugog svjetskog rata. Međutim, zanimljivo je i ja sam s druge strane i rekao u kontekstu komunističkog režima, bilo kojeg, pa tako i jugoslovenskog ili hrvatskog ili bilo kojeg drugog, prihvatiti tu i takvu povijest, takva kakva je servirana i građena 45 godina, bi bilo suludo. Na kraju, ukoliko govorimo o povijesti kao o znanstvenoj disciplini, onda je povijest podložna kao i svaka znanstvena disciplina propitivanju, nekakvom postavljanju teza, odnosno hipoteza, gdje se uz pomoć nekakvih istraživanja i znanstvenih radova dolazi do nekakvih dokaza i potvrđivanja ili odbacivanja tih hipoteza. Apsolutno, po meni, ukoliko imamo otvoren um, a mnogi od tih koji zagovaraju da su oni
otvoreni, da su oni napredni, da su, jel, vidimo da su rigidni, da su sve drugo, osim za to što se proklamiraju da jesu, da nisu spremni na te iskorake, tako da u tom kontekstu i Jasenovca i svih drugih mjesta zločina i ratnih zločina, ja sam uvijek zato da se nepobitno utvrde činjenice, ne zato da bi neko bio kriv, jer što vrijedi prije 70-80 godina, ne može to osobno nekom nabaciti, bilo što više. Da. Ali u kontekstu rasterećivanja i osvjetljivanja događaja iz prošlosti je to jako bitno. I jednostavno kako bi imali zdrav uvid u to što se događalo, kako bi na tragu ovog muzeja mogli prezentirati što se događalo i reći što je dobro, a što loše mladim generacijama, kako bi mogli osjetiti i vidjeti do kakvih posljedica se može doći kada ludilo zavlada. A na temu nacističkih, fašističkih zločina, mislim da se pričalo 45 godina i da se tu, spoznajući i velikosrpsku laž koju su sami detektirali kao onaj fundament osnovni svoje politike, i na kraju, poznavajući jednako tako komunističku moć imaginacije i patvorenja događaja i povijesti, koju smo na kraju krajeva vidjeli tijekom Domovinskog rata, gdje su mnogi branitelji ukapani i preslačeni nakon što su ubijeni u SNB uniforme i ukapani pod NN oznakama u Novom Sadu ili Beogradu na grobištima. A na kraju krajeva sam kontekst komunističkih zločina, mislim da ne trebamo ići daleko, jako je bitno tu spoznati i prepoznati primjerice slična mjesta u Europi, pa recimo se dotaknuti katinskog zločina, katinske šume pod tim pojmom. Dakle, više mjesta gdje je Katinska šuma jedno od, gdje je između 22 i 26, čini mi se, tisuće časnika, vojnika, intelektualne elite Poljske, ubijeno prilikom upada Sovjeta, i gdje su Sovjeti to, dakle, po poznatom obrascu koji je viđen poslije na tom primjeru i na Ovčari, ali jednako tako i 45. u Hrvatskoj, gdje su likvidirali tu intelektualnu elitu Poljske, a od prvog dana su zapravo za te nestanke, tada nije se znalo što se dogodilo s ljudima, optuživali naciste. Međutim, izišlo je na svjetlo dana i došlo se do... Pa zašto vam govorim to? Govorim vam zato što ukoliko i ole hoćemo rasvijetliti način funkcioniranja komunističkog režima, onda moramo rasvijetliti taj kut da je tamo postojala nekakva kominterna, da je tamo postojao nekakav Sovjetski savez i da su mnogi kadrovi iz Hrvatske i iz bivše države išli tamo na edukaciju, indoktrinaciju i učenje toga kako se radi. Od... Mislite na agitpropiju. Pa, eto, svašta nešto, od pilotiranja aviona do toga kako se rješava političkog protivnika unutar partije, ali još brutalnije kako se rješava i onih izvan. I vidjeli smo rukopis te partije i tog sustava, vrijednosnog sustava, na primjeru Poljske, i vrlo nam je jasno kako je on funkcionirao, da je na jednak način funkcionirao i na području Hrvatske. Tako da tu, evo, nema tu puno enigme za bilo ko hoće doznati danas te stvari. Pa da, ta agitacija i propaganda, agitprop je ono vrlo jedno moćno oružje koje su hrvatski političari i školovani za vrijeme Jugoslavije imali prilike apsolvirati od Kumrovca nadalje, ne? Pa evo, neki odjeci tih vještina se čuju u današnjim analitičarima, pa neki smatraju da je neprihvatljivo da SDSS nije dio te većine, jer je on bio zaštitnik antifašizma u Hrvatskoj. Neki kažu da je SDSS bio nekakav vatreni zid, firewall, koji je sprečavao da neke zločudne pojave iz Srbije se ne preliju u Hrvatsku.
Sad kako je to sad postalo činjenica da nisu dio te većine, evo sad su čak najnovije i pronašli da je Eurovizijski žiri ipak kaznio Hrvatsku i ne dodijelio prvo mjesto Bebi Lasagni, upravo iz razloga da fanovi europskih pjesama ne bi morali se nalaziti u takvom jednom neprihvatljivom desničarskom, ekstremističkom okruženju. Eto, do te mjere taj agitprop ide čak. Ne? Ako hoćete komentirati, zapravo... Mogu. Ma mogu, mislim, najbolje ga ne komentirati, ali bih rekao ovako, otprilike, da, svašta se tu čuje, međutim, kad malo se odmaknete, to je sve nekakav nepotreban šum. Znači, sad sve te teme koje su, ok, treba ih biti svjesna, ne možete se praviti da ih nema, međutim, što oni donose Hrvatskoj, što Hrvati imaju od toga, što hrvatski građani imaju od toga, ja bih rekao da, sad se vraćam, da su pred nama vrlo izazovne utakmice. Pred nama su izazovne utakmice iz konteksta vremena kojeg Hrvatska živi, a to je ovo što sam rekao iz aspekta raseljavanja ruralnih prostora, konteksta dizanja te poljoprivrede, konteksta civilizacijskog tog nekakvog zapadnog kruga kojem pripadamo, gdje se ušlo u tu jednu zonu lijepog, ugodnog života kojem smo težili i koji posljedično nosi situacije da ljudi žele ugodu, žele lijepo živjeti, ugodno živjeti, sve manje fizički raditi, sve manje, pa ako hoćete i rađati djecu, da se sve to češće s odmakom od tih nekih temeljnih vrijednosti koje je neminovno taj razvoj i uspinjanje na ljestvici ili skali tog nekakvog civilizacijskog dosega događa, da što je meni uvijek ružno što čuti da ljudi počinju pričati o tome kad govore o djeci, o pomlatku, počinje se to gledati kroz isključivo materijalno, pa je često tema u medijima koliko je skupo imati dijete, koliko dijete košta. I to su neke stvari koje ljudi među nama promišljaju, razmišljaju o tome i s kojima bi se trebali početi baviti. Ili nas neće biti, ili ćemo nestati, što je možda, kažem, normalno u nekakvoj evoluciji čovjeka, evoluciji razvoja, imali smo i ranije civilizacije i imperije koje su propadale, jel, carstva koja su bila visoko razvijena u kontekstu vremena, ali su propadala, dolazila do nekog svog vrhunca i onda se rasformirala i nestala. Tako da, apsolutno, u ovaj ambijent o kojima i mnogi mladi promišljaju, čuj dijete, pačenje, odlači, košta, lupa mjesečno 300 eura ili 400, pa puta 20 godina ili 25 i 30 godina, znate, to su stvari, recimo, koje na kraju, ne mislim da ih trebamo iznegirati, da su neoborive, taj kontekst stoji, taj kut, ali postoje neke druge stvari, puno ljepše, pozitivnije, vrijednije, koje bi trebalo osvijetliti ukoliko želimo pravu, stabilnu priču, jer mislim da je ovo vrlo jedna zahtjevna utakmica koju bi mi trebali komunicirati, pričati. A ovi ljudi što ovo pričaju, Pupovac, ovo što ste rekli, teze, antifašizam, sprječavanje nekakvog utjecaja Beograda, ma gledajte, u ovom kontekstu stvarno ja mislim da je lud čovjek koji misli da su Srbi problem u Hrvatskoj danas. Mi govorimo po popisu, čini mi se, o 120 tisuća ljudi koji gro njih živi normalno među nama. Ne znamo ni tko su ni što su, a i da znamo, nemamo problem. I oni ne mogu nama biti problem kao oni Mađari, kao oni Hrvati, niko drugi. Međutim, nama je po meni problem što se uvažavaju neke politike i daje im se na značenju puno više nego što su zaslužili. Na kraju vidite na samim izborima kako su prošli, koliki broj glasova. Znači, govorimo o 10.000 za 3. Mnogi ljudi nisu znali da sukladno zakonskim zakonima u Hrvatskoj i Ustavu, da SDSS i glasove koje dobiju je puta 3, dakle jedan čovjek izađe i zaokruži 3 puta, 3 različita imena, a ne
poput nas kad izlazimo da imate dakle jednu listu, jedno ime da možete zaokružiti. Vjerujem da to većini javnosti nije jasno, dakle ili Mađari kad izlaze ili Albanci, Bošnjaci, sad da ne idem redom u nabrajanje, dakle možete zaokružiti jedno ime. Međutim, Srpska nacionalna manjina kad izlazi na izbore, svaki njihov glasač može zaokružiti tri imena. Tako da kad pretvaramo glasove tipa Milorad Pupovac koji dobije 10 ili 11 tisuća glasova, pa ispod njega 9 neko drugi, pa 8 i po neko treći, ta tri su ušla u sabor, međutim to su jedni te isti glasovi. Ali evo sad odlazimo, opet gubimo vrijeme na nešto puno bitno, ali ipak puno manje bitno, ali ne mislim da je to problem. Dakle, to ne može biti, nije problem. Ali je Hrvatska ima neke puno važnije probleme, ovi nostalgičari, ljevičari, unitaristi, kako bih to nazvao, gdje ne ubrajam, i rekao sam, ne ubrajam ja ni kompletnu ljevicu, ima tu ljudi koji su lijevo, ali ipak za Hrvatsku, nema ih puno, ali ih ima, pa iz poštovanja prema njima, evo i ova digresija, ali... To nama nije tema. Mi što više energije budemo trošili, to je nekakav zaključak, što više energije budemo trošili na te nekakve spinove koji su manje bitni, to ćemo mi više zaostajati i više se baviti tim nekim tričarijama. Sam mišljam što sad smo već odnosno malo i potrošili vrijeme i surio, što vas nisam ranije pitao, a vidim da čini mi se da ste o tome razmišljali, s obzirom da dobivate ministarstvo demografije. Ne, ključ cijele priče demografije je kako navesti i žene i muškarce, odnosno obitelji, da imaju više djece. Ne? Nisam siguran i da je to pitanje novca i da je to pitanje cijelog nekog jednog šireg sustava, nekog svjetonazora, da ljudi shvate da obite sa, ne znam, sa troje ili četiri ili petvore djece je nešto dobro, lijepo. Ne? Kako navesti ljude na to, da to zaključe? To je točno evo nastavak sad ove teme pitanja, iako izgleda da nije, ali pričali smo o Pupovcu, zaštitniku čega, antifašizma i ne znam što je još bilo, utjecaja srpskog svijeta i tako dalje. I sad mi se bavimo i zabavljamo tim stvarima i u medijskom prostoru je zagađeno, zato ja kažem ogroman šum stvarima koje nisu bitne. Umjesto pričamo o demografiji. Demografija je sve. Demografija je, na nju utiče sve od funkcioniranja institucija zemlje do visine plaće, prihvatljivosti kvadrata stana do raspoloživosti mjesta u školama, vrtićima, javnom prijevozu i sad tako dalje, zdravstvene skrbi i da ne nabrajam. I apsolutno jedna od ključnih stvari, bitnih stvari je sad umjesto da mi pričamo o ovim ljudima koji nam truju prostor i zauzimaju ga bespotrebno. Naš bi i ja bi izuzetno bio zadovoljan da donesemo kao Domovinski pokret svoj prilog našem društvu, hrvatskom društvu, upravo na tragu ovih priča o tome da se mladi ljudi, mlade obitelji daju imati djecu nešto poželjno, da je to nešto dobro došlo, da se trudimo svojim potezima staviti do znanja da su nam oni bitni, ne na način da ih razmaznimo, da im nešto, ne znam šta, serviramo, da se ne trebaju u životu boriti, ali kroz pozitivne vrijednosti, da je taj ljudski život najvrijedniji, da evo što sam govorio u kontekstu i ove naše nekakve unutar Domovinskog pokreta, promišljanja, neko bi kulturu prvo, neko bi, ali većina nas viče, ne, demografija, poljoprivreda, ljudi u prostoru, proizvodnja, prvo to, pa ajmo dalje, od toga se živi, ili nas ima, ili nas nema. I u konačnici to je neka priča koja, ja vjerujem da se i očekuje od nas, da počnemo pričati, evo pričali smo o tim medijima i recimo kroz, rekli ste, promišljali smo, jesmo i kroz ove pregovore smo i nametnuli taj tempo. I opet kažem, nemamo prepreka tu, nemamo prepreka, ali imamo osjećaj da je dobro dočekano i da su možda i mnogi čekali da dođemo i da se pojavimo s tim temama. Znate šta smo pričali kad smo pričali između ostalih o medijima? Pričali smo to, ja sam tu temu nametnio i razgovarao, iznosio. I u kontekstu poljoprivrede i demografije, obrazovanja, baš ovo, zašto nemamo te priče, a nekad su postojale, zašto više ne razgovaramo, pa ne pričamo o tome kako tamo karikiram, ali doslovno je to tako, kako neki čovjek, uzgajivač bundeva,
ima najbolje i najkvalitetnije i najveće bundeve ili prinose po hektaru bilo koje druge kulture, zašto tamo neka krava ili ovca ili koza nema isto tako kvalitetne prinose, pa ne dajemo pozornost tamo tom seljaku, zašto nekom mladom elektrotehničaru ili nekim školarcima za nekakav izum ili patent ili osvojeno mjesto na nekakvom natjecanju, zašto oni nisu u fokusu, zašto takve vrijednosti ne promoviramo, zašto na kraju krajeva neku navijačku skupinu, pričali smo bilo koju, dotakli smo sad Dinama, sad ne bude Torcida i Hajduk ili Kohorta ili nebitno, Tornado, pa i čitav niz naprave humanitarnih akcija, nekakvih dobrih stvari, zašto to nije u fokusu. Razmišljam, evo, u kontekstu, čitam jutros jedan članak, mislim, Fra Knezović da je dao izjavu, evo, vezano za Euroviziju, spomenuli ste i hvala Bogu da sotonisti nisu došli iz aspekta onih ljudi, ne ulazeći u njihovu osobnu slobodu, ali to što se prezentira, promovira, ne možete ne imati osjećaj da to nije normalno, da je to malo nastrano. E sad si onda razmišljam u kontekstu u ovom drugom, zašto nema tu nekakve katoličke mladeži, nekakve frame okupljanja desetine tisuća naših mladih koji dolaze, koji pjevaju, koji evo ne izgledaju kao nekakve vještice, izgledaju prosječno, normalno, neko će reći i zatucan, ovi će ih nazvati kockoglavima i svakakvima, ali nas ima i nas ima dosta. I ta cijela priča će nazivati te ljude, bez obzira što mislili, ja znam da je velik broj ljudi i koji idu u crkvu, recimo ne podržavaju ljude koji kleče na javnim prostorima, ali to je naše, jer smo se mi borili za demokraciju. Zašto su ti, zašto i klečacima, ružnim, pogrdnim imenima nazivaju ljudi koji su upravo, deklariraju se kao pripadnici ranjivih manjinskih skupina i ne daju drugom pravo da za ono za što se oni sami bore. Toliku netoleranciju imaju da sami sebe pobijaju. Ali u konačnici, zašto ne guramo mi te neke pozitivne stvari, neke normalne vrijednosti, neke, i to je što je Domovinski pokret, pričao sam o tome i govorio o konteksti naših sportaša i Dalića. Je, šta, vjernici smo, je, posvećuju naši reprezentativci te pobjede braniteljima, evo, borimo se da posvetimo i neke filmove, eto, braniteljima, ali smatramo da su to zaslužili. Eto, mislimo da je u javnom prostoru taj prostor na putem HINA-e i HRT-a, barem njih, ali i svih drugih medija, ali na ove se može uticati, jer je javni servis u pitanju. Zašto ne bi bili tamo i seljaci i kulturnjaci, ali u domeni ovoga nečega što mi jesmo i na kraju i naša vjera i kultura, zašto ne bi bilo u prvom planu? Zašto mi moramo slušati o nekakvim uvoznim proizvodima, da ne govorim sada tipovima glazbe koja meni nije ambijent, ali nek sluša svako ko šta hoće, ali o, ne znam, nekim Mirkovićkama, lepim Brenama. Ma slušajte, ljudi, što hoćete u svom domu, nemam niš protiv toga, ali bome na javnom servisu i nekakvom ovom našem prostoru hrvatskom, ja prije svega očekujem i vjerujem da većina nas očekuje slušati ono što je hrvatsko. A kad poželimo slušati nešto što je španjolsko, onda valjda lovimo španjolske TV postaje i pokušamo tamo uhvatiti radijske postaje i slušati taj ambijent. A ne, mislim, ovo što mi imamo danas da, i što se pokušava nametnuti, da je to sve onako šareno i prihvatljivo i sve je to jednako vrijedno i sve je to jednako prihvatljivo. Pa mislim da nije. Sve je prihvatljivo, ali ipak u javnom prostoru bilo koje suverene države ipak protežirati treba i neke to države imaju svoje, prije svega, u jednom dominantnom postotku. Gospodin Penava, sudeći po vašim riječima, čini se da ćemo sljedećih 4 godine slušati češće toga što je hrvatsko, ne samo u glazbenom kontekstu, nego i u političkom. Kako bilo, hvala lijepo na gostovanju i puno sreće u ostvarenju vaših planova. Hvala vama, evo, i na pozivu, i na vremenu, i na prilici, i evo, nadam se da, evo, s pomoći vas, ljudi poput vas, ali ljudi poput nas, da ćemo uspjeti poboljšati ovu državu svakim svojim činom, djelovanjem, a nek niko ne zamjeri, bit će i pogrešaka, ali volju i energiju i pravac imamo.
Toliko za sada. Evo, dragi prijatelji, dakle, čini se da se spremaju neki novi vjetrovi na ovom našem hrvatskom prostoru i to čini se oni ugodni. Kako bilo, vidimo se ponovo za 48 sati. Ovo je četvrta knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata i, nažalost, ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako velikosrpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas, kao nužnost, ponovo izvući iz zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otjerali u dvije jugoslavenske države. Ova knjiga, Hrvatska na mučilištu, uz pomoć, nažalost, skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva, razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom Hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak hrvatske države i naroda.